imam oči zelene i male šapice bijele. Bila mi je najbolja prijateljica. Ali posljednjih mjeseci me sve više zanemaruje i njena vrata su sve češće zatvorena. Sve se promijenilo kada je za peticu na kraju školske godine dobila novi mobitel. Taj je pametni, s njim može sve što poželiš. To mi je rekla nakon što je prijateljica pokazala sve mogućnosti mobitela. Došla mi poruka na Snapu. Kud me zoveš, Boston? Draga moja Dona, na ovom sam primjeru naučio da treba paziti ne samo što se piše na internetu, već i što se priča.